Dobrodošli u emisiju Kerigma, vjera i djela. Zajedno smo u idućim minutama, a donosimo vam ove teme. Što nam poručuju blagdani svijećnice i svetoga Blaža? Zašto prave ljubavi bez istine i pravde nema? Tumači između ostaloga stalni suradnik fra Mario Knezović. Idemo u grad Trebinje, središte najstarije biskupije u Bosni i Hercegovini, Trebinsko-Mrkanske biskupije. Ostanite s nama. U današnjoj emisiji govorimo o nekoliko blagdana koji nam uvijek dolaze uz početak mjeseca veljače, ali i o tome zašto prave ljubavi bez istine i pravde nema. I danas o svemu razmišljamo sa stalnim suradnikom fra Marijom Knezovićem. Fra Mario, hvaljen Isusi Marija, dobro nam došli. Uvijek bio hvaljen. Hvala na pozivu. Krećemo mi u naša razmatranja i danas, evo ono što je zanimljivo i što sam već na neki način spomenuo, blagdani, s njima ćemo krenuti. Proslavili smo prikazanje Gospodinovo ili svijećnicu, a koja je poruka toga blagdana? Pa sigurno je i taj blagdan važan, s njime zakružujemo recimo tako Isusovo djetinjstvo. To je zapravo blagdan slavljenja kad Isus prikazan od Josipa i Marije u hramu, kako je to zakon židovski propisivao 40 dana nakon rođenja. Dakle, ovo je blagdan koji dolazi 40 dana nakon Isusovog rođenja Božića. Mm-hmm. On još ima svoje nazive svijećnica jer se uz njega veže blagoslov svijeće i svijeća koje su nam potrebne evo, za sve te trenutke sakramenata i našeg vjerskog života, a negdje se zove i kalandora i tako dalje. Ali najvažnije od svega jest po meni da su ljudi u vremenu kad se Isus rodio, točnije Josip i Marija, izvršili sve što propisuje tadašnji njihov zakon, vjerski zakon koji su oni poštivali i donose ga u hram. To je danas pouka mnogima koji žele mimo nekakvog učiteljstva, recimo danas je taj zakon učiteljstvo crkve. Dakle, činiti ono što učiteljstvo crkve propisuje, što nam stavlja pred nas praksa crkve, liturgija, dakle, bez neke svoje stramputice, izvršavati taj zakon. I to je značajna stvar. Mm-hmm. Dakle, već od tog trenutka Isus poštuje tradiciju, poštuje židovsku baštinu, poštuje ono što se u hramu događalo. I u tom hramu su, naravno, uz Mariju i Josipa još dvije osobe ključne. To su jedan starac Šimun, koji je dočekao Božje obećanje. Njemu je jedanput rečeno da neće umrijeti dok ne vidi Sina Božijega, dok ne bude vidio Mesiju. I kaže nam tada izvješće iz pisma da on tada nadođe u hram. Nije on slučajno nadošao, nego je Duhom Božijim potaknut, našao se tada u hramu i on je evo u svojim rukama držao samoga Spasitelja i tada je kliktao, kratko rečeno, ponaški, sad mogu i umrijeti. On je govorio, Šimun, sad otpuštaš slugu svoga gospodaru po riječi svojoj miru, da vidješe oči moje spasenje i tako dalje. I onda druga jedna osoba koja je također važna je Ana, to je jedna starica, mi je zovimo sada i proročica, koja je bila udovica, svakodnevno molila u hramu i 84 godine živjela bez muža, vrlo kratko vrijeme, oko 7 godina s mužem, ali časno je živjela svoj status udovice kroz molitvu, kroz post i dobra djela. I evo, tih dvoje ljudi nisu sigurno slučajno bili u trenutku kad je Isus bio u hramu. Jedna je dobila nagradu zato što je bila požrtvovna moliteljica, a drugi je dobio nagradu zato što je bio vjeran Bogu i što je povjerovao da će uistinu doći trenutak kada će on vidjeti Isusa. A evo, svijeće i svijećnica su zapravo spomen tog radosnog trenutka i te svijeće nas na to podsjećaju da i mi evo izgaramo, da se prikazujemo za slavu Božiju. A evo, mogu reći da su i sveci naša svjetla koja također nas vode i pokazuju putokaze u životu. Danas je Sveti Blaž ili Sveti Vlaho. Mnogi se mole za zdravlje grla tom svecu, a posebno evo svečano znamo u gradu Dubrovniku. Zašto je tako čašćen ovaj mučenik? Evo, čestitamo festu Svetoga Blaža i Svetoga Vlaha svima koji
štuju na osobit način te svece kao svoje zaštitnike. Ja sam prvi put u životu čuo za Svetoga Vlahu kao đak Dubrovačke klasične gimnazije i Sjemeništa i to je meni malo bilo neobično. Čak sam se pitao pa kakav svetac, zar može postojati svetac takvog imena, nikad nisam čuo. Ali vidim da se po Dubrovniku priča da će cijeli grad se okupiti, da mnogi dođu sa svojim zastavama. I taj Sveti Vlaho u većini drugih mjesta, osim u Dubrovniku, je blaž. A zapravo riječ je o jednome kršćanskome mučeniku s početka kršćanstva. 317. godine je on pogubljen, odsječena mu je glava. Naravno da je on žrtva, rekao bih, i u seriji mnogih mučenika, jer je tada Dioklecijan rekao da se sa kršćanima obračuna, da jednostavno oni koji navještaju Krista nisu dobrodošli u carstvu i trebali su biti pogubljeni. Tako je i Sveti Blaž, koji je bio rodom i podrijetlom iz, tako se zvala, Mala Armenija. A zanimljivo je da je kasnije ta Armenija koja i danas postoji puno dala kršćana i to je možda u svijetu najžrtvoslovniji narod koji je najviše za kršćanstvo bio pogubljen, ti mučenici iz Armenije. Danas je to mjesto, dakle, Sveti Vlaho i Sveti Blaž, mjesto u Turskoj. Kažu da se to mjesto sad zove Sivas. I dok je Blaž bio ubijan, on je ljude pozivao na ohrabrenje. Nemojte se odreći Krista, bez obzira na smrt i umiranje. Onda se bi jedno vrijeme povukao u pećinu, mnogi su mu odlazili, on je ljude liječio od bolesti grla i svakog drugog zla. To je jedna prispodoba vezana uz jednoga dječaka kojim je zapela jedna kost od ribe u grlu, pa po zagovoru Svetog Vlaha i njegovim dodirom dijete je čudesno ozdravilo. Strašno je mučen. Kažu jedanput da je vladar koji se zvao Agrikolaos naredio da se doslovce sa teškim željezima, nekim kandžama, odere njegova koža. Tako da su žene pobožne skupljale krv tog mučenika kršćanskoga, koji je to konačno skončao jer mu je vladar naredio odrubiti glavu. Pa evo, to je svjedočanstvo kako se treba žrtvovati za ono što si povjerovao. A to je Sveti Vlaho na divan način očitovao i zato je dobro da ga slavimo, premda bi trebalo po meni malo više u Dubrovniku dimenziju s onog vanjskeg premjestiti na nutarnju stranu, ali nadam se da će to uspjeti duhovni pastiri Dubrovnika više nego li mi govoreći u ovoj emisiji. Imamo u Svetome pismu i proroke i oni su također nam putokaz jedan i evo u današnju liturgiju riječi, evo započet ćemo upravo sa prorokom Jeremijom, kako ga Bog šalje u službu, a evo zanima nas naravno i što od njega očekuje. Pa Jeremija sam govori ispovijest da je Bog njega odavno poznavao. Kaže, dobio je riječ, znadoh te prije nego te oblikovah. To nam govori da Bog nas zna i prije nego smo i začeti. Dakle, mi smo u zamisli Božjoj bili. To je ono što je kasnije filozof govorio. Jedan teolog kaže, cogito ergo sum, što je Descartes govorio. Znači, mislim, dakle, jesam. On je samo promijenio jedno slovo i kazao, cogito ergo sum. To znači znam čiji sam, Božiji sam. Ukoliko sam od Boga, od kogitora, ja sam od svoga stvoritelja, onda ja jesam. I Jeremija je bio svjestan toga da ga je Bog izabrao i Boga onda šalje da hrabro navješta. Kaže, nemoj se bojati protivnika. Oni će te htjeti progoniti, htjet će te sa scene maknuti. Ali ja ću biti uz tebe i ti ćeš dobivati moju riječ. I to je vrlo važno da ti proroci prihvaćaju da neće govoriti svoje namisli, nego Božije objave, Božiji govor čovjeku. U sve nevolje i nedaće i onda ih Bog hrabri, govorite svima. Dignut će se protiv vas i vladari i različite grupe i skupine ljudi kojima nije nikako slasno slušati kako ih prorok proziva da mijenjaju svoje izopačene živote i da ih vraćaju ljepoti života koji Bog navješta. Evo, zato je Jeremija svjestan. Ako je mene Bog moj poznavao i prije nego sam ja začet i rođen, onda on mene takvog slabog može osnažiti jer me zna
zna moje sposobnosti i moje granice i dosege i moje nemoći. E onda ću po Bogu ja biti instrument da on širi svoju proročku riječ preko mene. Idemo malo sad progovoriti i o ljubavi. Naime, poslanica Korinčanima donosi hvalospjev ljubavi. Kakav to put Bog čovjeku nudi? Kaže, evo vam put savršenstva. Najsavršeniji put birajte, Pavao donosi u ovoj prekrasnoj poemi ljubavi. To je himan ljubavi. Ja ovo čak preporučim bračnim supružnicima da to negdje u okvire stave u svoju spavaću sobu ili u dnevnu sobu. Taj hvalospjev ljubavi, to je program života u ljubavi. To je istovremeno i spoznaja kakva je ljubav. A ona je, vidite, put savršenstva. Dakle, ne nudi nam se put ni prosječnosti, put osrednjosti, put, ne znam, nije nekog relativizma, nego put savršenosti koji je jedino moguće ostvariti ukoliko imamo tu ljubav i na tu ljubav se mi oslanjamo. Zato je ta ljubav vrlo važna. Kad se na nju oslonimo, ona će nas i nositi. Nećemo pasti. Moramo jedni drugima preporučivati i izgovarati. Ima jedan pisac, Laušević, koji je ovako zaključio. Mnoga srca su slomljena. Ne zato što nisu bila voljena, nego zato što oni koji su ih voljeli nisu im to izgovorili. Neizgovorena, kaže, ljubav često je slomila mnoga srca. Zato je nama poziv danas da uistinu osim te ljubavi koju mi očitujemo, mi volimo neke ljude, ali hajdemo im to izgovoriti. Da osjete da smo mi jedna duša. A Aristotel je govorio da je zapravo ljubav, da je ljubav jedna duša u dva tijela. To je zapravo sakramentalno i brak, gdje mi kažemo da muž i žena postaju jedno srce, jedna duša. I tu ljubav, dokle god budemo širili, priopćavali, jednim drugima nudili, zapravo je to stapanje naših duša. Dakle, svaki tren ljubavi je stapanje naših duša u jedno tijelo. Pa to može biti s dvoje, s troje i s više ljudi. Malo ćemo i navest nekoliko riječi vezanih upravo za ljubav. Pa Sveti Pavao piše da se ljubav ne raduje nepravdi, a raduje se istini. Dakle, evo, možemo reći prave ljubavi, bez istine i pravde nema. Pa sigurno, premda kada bi mi sada onako promišljali, domišljali, filozofski malo analizirali, nemoguće je kazati da voliš, a ne izgovaraš istinu prema drugoj osobi. Jer po meni ljubav se, prava ljubav, o tome govorimo, ničim ne može nadomjestiti. Dakle, ona se ne može kompenzirati. Ona ne može biti surogat ničega. Ona ili postoji ili ne postoji. Ili je imaš ili je nemaš. Ili je očituješ ili si je negdje pogubio. Tako da je ljubav uvijek zapravo blisko vezana uz istinu. A mislim da je problem kad čovjek upane u svijet nekakvih laži, izgovora. To je samo znak da mi prestajemo voljeti određenu osobu. I svi oni koji žele jedni s drugima živjeti u ljubavi, moraju prije svega ići putem istine. Da nikada mi ne pokušavamo svojim lažima nadomještati svoje granice u ljubavi. Ne možemo mi biti u ljubavi toliko savršeni da drugi budu s nama beskrajno zadovoljni. Jer mi smo ipak ljudi koji imamo svoje slabosti. Ali je bitno izgovarati istine. Istina oslobađa. A ljubavi nema bez slobode. A znamo da Isus rekao, ja sam istina. Ja sam istina. A on je ljubav. To znači oni koji žele istinu, oni će imati i ljubav. I obrnuto. Koji žive ljubav, sigurno će uvijek promicati istinu. A što se tiče ove pravde, ona je zapravo također nastavak toga. Ako mi živimo u svijetu laži, mi smo spremni i na nepravde. Jer sama pravednost po sebi kaže da iz ljubavi damo svakome ono što mu pripada. Prema tome, ako uđemo u svijet nepravde, izišli smo iz svijeta ljubavi. Ako uđemo u svijet laži, izišli smo iz svijeta ljubavi, to znači iz svijeta istine. Jer nije uzaludna stara izreka, ako zakoni postanu nepravedni, otpor je dužnost. I mislim da je danas nama u ovom svijetu, kad vidimo kako se zapravo udaljavamo od ljubavi, sad svi ovi mogući čudni zakoni koji se donose od ljudskog tijela, pobačaja, naših sloboda, vjerskih opredjeljenja,
Pitanje je samo ljubavi. Ti zakoni ako postanu nepravedni, što je naša dužnost? Otpor. Moramo pružiti otpor i onda ćemo sigurno mi biti nagrađeni, jer taj otpor je borba za istinu, borba za pravdu, a to znači u biti borba za ljubav, a ljubav je Bog. U početku je Bog, ljubav je biti to. Evo, evanđelje po Luki i u njega ćemo poći, nam donosi Isusove riječi koje izgovara u svome zavičaju. Kaže ovako, zacijelo ćete mi reći ovu prispodobu, liječniče, izliječi sam sebe. Zašto im to Isus govori? Pa zato što su oni bili svojeglavi. Čak su bili drski, grubi. Ovdje možemo prepoznati i kasnije njihove slutnje kad su oni govorili Isusu da je on iznad sebe. To znači da je poludio, da je malo pošašavio, a oni su kao normalni. To je danas na sceni, mi imamo dosta ljudi koji su zapravo proglašeni neuračunljivima, a oni puno bolje zbrajaju od onih koji su ih proglasili takvima. Oni su razboritiji. Tako da Isus dolazi u taj svoj zavičaj da im ponudi zdravlje. A zdravlje znači imati Boga. To je zdravlje, duhovno zdravlje. Iscijeljenje, mi to danas kažemo. Iscijelit ću vaša slomljena srca, grešna srca i vratit vam srce od mesa. Međutim, oni su njemu odmahivali rukom, izliječiti sam sebe, kao da ono, ne trebaš ti nama, mi smo na pravom putu. Ljudi po svojoj naravi puno više vole biti savjetnici i liječnici nego li pacijenti i pokornici, slušatelji tog savjeta. I ovdje se ta oholost Nazarećana jako očitovala. Jer nisu dopustili da svoju bolest liječe. Danas imamo prehlađen svijet, govoreći o duhovnoj kategoriji. Epidemija gripe na duhovnom području vlada puno duže nego li ova gripa koja je u tijeku. Epidemija gripe duhovne je puno više ljudi pogubila za onu vječnu propast nego li što imamo nesretnih slučajeva smrti zbog ove virusne gripe. Ali ljudi ne žele uzeti tretmane. Ljudi ne žele čuti Isusa, jer puno je lakše sam sebi propisivati terapije nego li slušati savjete liječnika. E ovdje oni nisu bili spremni prihvatiti liječnika, a Isus je došao liječiti ljude. Ne treba, kaže, zdravima, nego bolesnima liječnika. Zato je on došao k njima, ali on nazire što će mu reći, ono drsko, aj ti svojim putem, liječiti sebe, mi smo na pravom putu. Danas je svećenicima isto nezgodno. Ljudi hoće da čuju slatke govore, da čuju neke tako protokolarne nastupe gdje će svećenik biti korektan. Ma ne smije svećenik biti korektan u tom smislu duhovnome. On mora nuditi oganj Božije ljubavi, oganj Božije riječi. Što to znači biti korektan? To je tako površno. Jer ljudi ne vole čuti da netko želi mijenjati njihov život, zapravo ozdravljati ih. A čovjek je bolestan sve dok ne susretne Gospodina. Evo, to se očituje i dalje, fra Mario, je li tako, u evanđelju. Kaže, nakon Isusova nastupa, njegovi mještani su se napunili gnjeva i htjeli ga baciti niz litice. Evo, zašto su se baš tako naljutili, razljutili? Pa, ovo na jedan lijep način analizira pokojni fra Bonaventura Duda, koji kaže da su oni u tom trenutku, kada je čak više, bili ljubomorni na jedan susjedni grad, Kafarnaum, gdje je Isus najprije otišao. A on njemu govore da si ti pravi Bog, ti bi najprije došao u Nazaret, ovdje gdje smo mi vjernici po židovskome zakonu. A Kafarnaum je slovio kao mjesto pogana. Ali vidimo što je stvarnost. Kad im je došao Isus, ne samo da ga ne primaju, oni njemu nisu samo zatvorili vrata, nego su htjeli s njime do kraja obračunati, strovaliti ga s litice, to znači ubiti ga u biti. Tu se događa prvi atentat na Isusa Krista, na njegov projekt navještaja radosne vijesti. Ali ta njihova ljubomora, da je on bio u Kafarnaumu, da su ga tamo primili, da je on tamo već ostavio traga u svojim djelima, njima su bila nepojmljiva. Jer mi smo kao odabrani. Mi moramo biti na prvom mjestu. Mi smo najvažniji. I u toj svojoj čudnoj bahatosti ostali su do kraja. I Isus je rekao, ne mogu učiniti ni znamenja, ni čudesa među vama, jer ste vi zatvoreni da prihvatite svoju realnost, da je vrijeme vašeg obraćenja došlo.
i da ne gledate na druge živote i na druge gradove, nego na sebe, na svoj svijet, na svoje postavke života, a ne da mene odbacujete samo zato što niste spremni ni malim prstom maknuti da pokažete tu vjeru u ime koje vi govorite da ste pravi vjernici u odnosu na one koji žive po vama u poganskom gradu Kafarnaum. Fra Mario, hvala vam lijepa na ovom današnjem razmatranju. Hvala i vama i svako vam dobro. Trebinsko-mrkanska biskupija najstarija je biskupija na području BiH. Biskupija ima sjedište u gradu Trebinju, te se nalazi na granicama sa Splitsko-makarskom i Barskom nadbiskupijom, te Mostarsko-duvanjskom, Dubrovačkom i Kotorskom biskupijom. U Trebinju je bila ekipa iz Katoličkog tjednika. Na jugoistoku Bosne i Hercegovine, skoro na samoj tromeđi sa Hrvatskom i Crnom Gorom, smjestio se grad Trebinje. U njemu gotovo ravnopravno, za razliku od broja žitelja, stoje pravoslavna, muslimanska i katolička bogomolja, a župna crkva je u stvari katedrala. Ovdje na ovu župu sam došao prije otprilike 2 godine, 2016. u jesen, i započeo sam svoju službu. Mogu reći što se tiče samog grada da je vrlo lijep grad sa oko 40.000 stanovnika na rijeci Trebišnjici i da se zaista u samom Trebinju kao gradu ima što vidjeti, ima što posjetiti i lijepo i ugodno se tu osjećati. Što se tiče same župe, u ovom smislu u kome ona danas funkcionira, osnovana je 1891. godine. Znamo da je sama Trebinska biskupija najstarija biskupija u hrvatskom narodu, osnovana oko 995. godine. Što se tiče same župe ovdje u Trebinju, ona je posvećena rođenju Blažene Djevice Marije ili Maloj Gospi. Premda je posvećena rođenju Blažene Djevice Marije, ubrzo zatim je Sveti Mihovil koji je zaštitnik same Trebinske biskupije. Pa na taj dan, odnosno nedjelju najbližu u tom danu, mi ovdje proslavljamo i dan Trebinske biskupije, gdje se onda skupi lije broj vjernika iz Trebinske biskupije, koja broji 15 župa u 2 dekanata. Što se tiče zajedničkog suživota vjernika, pravoslavnih vjernika katoličkih u gradu Trebinju, ja mogu reći da zaista tu nema nikakvih posebnih problema. Vjernici katolički idu u svoju crkvu u Trebinje, vjernici pravoslavni idu u svoje crkve ovdje u Trebinju i što se tiče zajedničkog suživota nema nikakvih problema. Čak je na vrlo jednoj zavidnoj razini. S druge strane, što se tiče naših zajedničkih susreta na razini vjerskih službenika, isto je to vrlo pohvalno. Recimo katolička strana, to jest ja kao župnik, ili još netko sa mnom odlazimo na, recimo, za Božić pravoslavni, na njihovu liturgiju pravoslavnu, idemo za Uskrs pravoslavnu, na njihovu liturgiju pravoslavnu. Oni isto tako, njihova strana, ovdje episkop Grigorije, koji evo ovih dana odlazi iz ove biskupije, također i njihovi svećenici, sveštenici, jel, dolaze kod nas za Božić, isto tako za Uskrs i za naš patron župe, odnosno za dan Trebinske biskupije. Župa je osnovana 6. kolovoza 1891. nakon Berlinskog kongresa kada je Austro-Ugarska preuzela Bosnu i Hercegovinu od Osmanskog carstva. Što se tiče same crkve župne, ona je sagrađena 1884. godine, a 1884. godine, a 1984. proslavila je 100 godina svoga postojanja, kad je ujedno proslavljeno i 1000 godina Trebinske biskupije, pa je tom prigodom papa Ivan Pavao II. Uz dogovor sa tadašnjim biskupom Pavlom Žanićem dao odredbu u kojoj se određuje da je ova župa, to jest ova župna crkva, podignuta na rang katedrale. Dakle, župna crkva u Trebinju rođenja Blažene Djevice Marije je katedralna crkva Trebinske biskupije. Trebinska katedrala urešena je umjetničkim dijelima brojnih hrvatskih umjetnika, a prije 15 godina dobila je i orgulje.
Ova Trebinjska katedrala je obnavljana prilikom župnikovanja župnika Donante Luburića, koji je ovdje bio ujedno i dekan Trebinjskog dekanata. On je 1996. nakon rata počeo obnavljati ovu crkvu. I evo kako se ona sada vidi, ona je tako lijepo obnovljena, to je zaista njegovo djelo, vrlo smo mu zato zahvali, to je bilo naravno po nalogu biskupa Ratka Perića i on je to vrlo lijepo uredio. Jedna od zanimljivih stvari u ovoj crkvi jesu ove orgulje koje on iz jedne župe Njemačke uspio dobiti i ovdje ih lijepo uklopio u ovaj crkveni ambijent, tako da imamo klasične prave orgulje u ovoj Trebinjskoj katedrali, što nam je zaista na diku i ponos. 1917. je napravljen projekt za izgradnju dva zvonika. No Prvi svjetski rat i poraće spriječili su njegovu gradnju, tako da ni do danas nisu podignuti. U projektu su bila dva tornja, to jest dva zvonika, pretpostavljena u projektu same crkve, koja tada kad se crkva gradila 1884. nisu napravljena ili nisu započeta zbog financijskih razloga. Mislilo se da će se onda to poslije vremenom kad budu bolje prilike financijske, to i napraviti i dovršiti. Međutim, do dana današnjega to nije dovršeno. Ja vjerujem u Boga da ćemo to ipak jednog dana završiti i da će onda ova katedralna crkva zasjeti svojim punim izvanjskim sjajem. A ovdje na ovoj freski, to jest na slici iznad oltara, vidimo blaženu djevicu Mariju, čiji je taj cijela slika koju je posvećena rođenju blažene djevice Marije, premda ona ovdje na nebesima, jer ona jeste velika gospa, kako god. Dakle, slika prikazuje upravo nju. I ovdje pored nje imamo jednog anđela koji drži u svojim rukama upravo tu crkvu sa dva velika tornja, zvonika, onakvu kakva je ta crkva trebala izgledati. Jedna od posebnosti koja se krije u Trebinjskoj katedrali su ploče s popisima svih biskupa. Recimo da je ovaj dio crkve nekako poklonjen biskupima, odnosno povijest biskupa je prikazan na ovim pločama gdje počinje od prvoga biskupa, naravno za one biskupe za koje se 100% zna, imamo pisane spomene. 1142. biskup od prvog biskupa tog Konstantina pa sve do posljednjega biskupa Ratka Perića koji je biskup Mostarsko-Duvanjske biskupije, ali isto tako i administrator ove Trebinjske biskupije. Dakle, ovdje imamo prikaz svih tih biskupa na ovih pet ploča i ujedno ovdje imamo i ovo biskupsko sjedište gdje se možemo povijesno upoznati sa razvojem biskupije, odnosno biskupa koji su djelovali u ovoj drevnoj Trebinjskoj biskupiji. Zanimalo nas je i to što se biskupija zove Trebinjsko-Mrkanska. Dakle, biskupija se punim nazivom zove Trebinjsko-Mrkanska biskupija. Trebinjsko je jasan izraz zato što je to od grada Trebinja gdje je njezino stolovanje i započelo. Međutim, mnoge buni ovaj izraz Mrkanska, otkud i taj izraz uz Trebinje. Dakle, negdje oko 1252. je, nažalost, biskup Trebinjski odavde iz Trebinja protjeran u progonu, u napadima sa istočne strane, tako da su razne sile u tom trenutku upotrijebljene u tim napadima, da je biskup iz svoga grada Trebinja i mjesta stolovanja, nažalost, mora otići i prebjegao je u blizinu Cavtata na otok Svetoga Marka ili Svetoga Markana, pa onda Mrkana. Znači, to je otok Svetoga Marka ili Mrkan, tako da je onda biskup ostao jedno vrijeme tu na tome otoku Mrkanu i onda je pomalo, kako je tu stolovao, službeni izraz iz Trebinjska biskupija prešao u Trebinjsko-Mrkanska. Naravno, biskup će poslije iz otoka Mrkana preći u Dubrovnik, pa će iz Dubrovnika posjećivati svoju biskupiju i pastoralno u njoj djelovati, iako više nikada neće doći tu stolovati u Trebinju. Od katoličkih objekata, osim katedrale i župnog dvora, u gradu je i kapela Svetog Mihovila u Podglivlju i katoličko groblje. Nalazimo se u katoličkom groblju u Trebinju, zvano Podglivlje, i kapelica Svetoga Mihajla, koja je sagrađena otprilike oko 1935.
1905. godine. Ovdje ima oko 220 grobnih mjesta u ovom katoličkom groblju po onom nacrtu koji je nedavno napravljen na ovom groblju. U ovoj kapelici ovdje iza Svetoga Mihajla pokopana su i dvojica župnika i dekana Trebinjske župe, don Anđelko Glavnić 1918. i don Marijan Vujnović 1944. Ovaj prvi na kraju Prvog svjetskog rata, a drugi na kraju Drugog svjetskog rata, kad su ga komunisti osudili, isti dan ubili i ovdje se njegov grob nalazi u ovoj kapelici. Evo, nalazimo se u tom groblju gdje se pokapaju naši vjernici katolici i mi kao vjernici im želimo pokoj vječni na ovom katoličkom groblju. Župa Trebinje je 1939. imala više od 1300 vjernika, a nakon Drugog svjetskog rata samo 150. Ni poraće nije pogodovalo katolicima, a ni ratni događaj 90. U današnjem vremenu gradnja kuća u Ivanici uz granicu s Hrvatskom budi nadu kako župa i grad Trebinje neće ostati bez katolika. Zahvaljujemo na pozornosti i danas. Budite s nama i za 7 dana u istome programu. Do novoga susreta, želimo vam mir i dobro. Doviđenja.